obzirom da sad već nije tajna da je moja želja već dugo vremena bio Igor Agronovski, iskoristio sam tu priliku da u komunikaciji sa Igorom već u subotu ujutro dogovorim suradnju za klub koja će trajati do 2024. godine. I definitivno u ovom trenutku smatram da prvo moramo biti počašćeni i mi u klubu što smo u ovom godinu uspjeli dovesti trenera koji uživa izuzetan respekt na našim područjima, slobodno to mogu reći, država bivše Jugoslavije. Evo, ovo je bio moment da se konačno dogovorimo i ja sam sretan što dolazim u klub, kao što je Tajnike Gorica, jer ono što mi je predsjednik iznio njegovu viziju i vođenje kluba i ono što je Gorica kao klub imao, to mi se dopalo i eto pristupam na taj ugovor da zajedno odradimo do 2024.